Seljaci traže naknadu štete od suše i isplatu duga za poticaj. Ne ispunili se njihovi zahtjevi, prijete prosvjedima. Ako to ne uspijemo na lijep način, a to nam je želja, onda to moramo raditi prosvjedima jer druge nam nema. Izjavio je za Osječku televiziju tajnik zajednice udruge seljaka Slavonije i Baranje Stanko Zdravčević, te napomenuo ukoliko im vlada ne udovolji, najavljuju kako će već od 15. rujna krenuti u akcije. Što se pak tiče stočara, Zdravčević smatra kako je kvaliteta silaže loša, te zbog toga država mora dati 50 do 60 lipa po litri mlijeka kako bi seljak mogao kupiti kvalitetnu smjesu i time bi, mišljenja je, kompenzirao u kvaliteti hrane. Inače, posljednjih 6 godina cijene hrane u Europi su porasle za 22%, a u Hrvatskoj više od 24%. Poljoprivreda je jedina grana na kojoj grad Đakovo može temeljiti svoj razvoj, međutim o tome gradska vlast ne vodi dovoljno računa, pa su poljoprivrednici prepušteni sami sebi, upozorio je tijekom konferencije za novinare predsjednik Đakovačke organizacije HDZ-a Ante Raspudić. Iza nas je četvrti natječaj, poljoprivrednici još nisu dobili zemlju, gdje je tu odgovornost gradonačelnika koji krivnju već 12 godina prebacuje na druge, kazao je Raspudić, te podsjetio na zahtjeve oporbenih vijećnika za sazivanje izvanredne sjednice gradskog vijeća. Upozoreno je na brojne nepravilnosti i netransparentnosti u radu povjerenstva za zemlju, zbog čega HDZ zahtjeva da u sastav povjerenstva uđu i predstavnici oporbe i seljačkih udruga. Ekonomski fakultet u Osijeku domaćin je ljetne međunarodne akademije za sveučilišne nastavnike koji podučavaju poduzetničke predmete ili žele uključiti poduzetničke kompetencije u svoje predmete. Riječ je o trogodišnjem projektu Europske unije, sveučilišta iz Turka i Orhausa te Osječkog sveučilišta. Nakon Finske i Danske, treća je ova akademija po redu, a namijenjena profesorima i nastavnicima sa sveučilišta koji žele primjenjivati poduzetan način podučavanja. U ove tri međunarodne ljetne škole ukupno će sudjelovati 152 profesora sa 90 različitih europskih sveučilišta. Na taj način stvara se mreža ljudi koja će daljnjom suradnjom i razmjenom iskustava biti važna struktura u Europskoj uniji u procesu osposobljavanja studenata za poduzetničko djelovanje. Ceste, zgrade, infrastruktura, sve će to vrlo brzo biti ponovno izgrađeno, no ljudske živote koji su nestali kao i posljedice stradavanja preživjelih teško će biti zaboraviti i zaliječiti, poručio je na otvorenju izložbe Hvala Hrvatska japanski veleposlanik u Hrvatskoj njegove ekscelencije Masaru Tsui. Upravo zbog toga solidarnost koju je hrvatski narod pokazao prije godinu i pol dana za Japance ima veliku vrijednost. Razlog tako brzog početka oporavka i obnove razrušenih dijelova svoje domovine njegova ekscelencija vidi u zajedništvu japanskog naroda kako je hrvatski pokazao tijekom domovinskog rata. Izložbu o stradanju ili obnovi razrušenih domova i tvornica u prostorijama Osječkog Crvenog križa možete razgledati do 14. rujna. Od sinoći u Perivoju Kralja Tomislava i službeno otvoren četvrti ITF Futures Osijek Open, koji je ove godine ujedno i 70. po redu otvoreno tenisko prvenstvo Slavonije i Baranje. Do nedjelje 2. rujna na zemljanim terenima domaćina tenis kluba Osijek nastupiti više od 140 tenisača i tenisačica iz čak 21 zemlje. Iz gradskog je proračuna za ovaj turnir izdvojeno 150.000 kuna, a nagradi fondu obje konkurencije, muškoj i ženskoj, iznosi po 10.000 dolara. Slavonsko-baranjska teniska publika ovog će tjedna zasigurno moći uživati u dobrim mečevima u Perivoju, ali i nizu popratnih sadržaja koje su priredili uzorni organizatori. U srijedu će u cijeloj Hrvatskoj biti pretežno sunčano i vrlo toplo, no ipak osjetno manje vruće nego u proteklom tjednu. Ujutro bi u unutrašnjosti moglo biti kratkotrajne magle. Na kopnu će puhati slab vjetar, većinom istočni i jugoistočni. Temperature zraka tijekom jutra će se kretati od 9 do 15, dok će njihove maksimalne dnevne vrijednosti na kopnu biti između 23 i 30 stupnjeva Celzijevih.